Poštovanje gledatelji 24 sata, sa nama u studiju je Vjekoslav Prebeg, Hrvat koji je proveo 5 mjeseci u ruskom zarobljeništvu nakon što su ga uhvatili u Mariupolju. Vjekoslav Prebeg pristao je ekskluzivno za 24 sata podijeliti svoju ispovijest i ispričati što se događalo u proteklih 5 mjeseci dok je bio iza ruske rešetaka. Dobar dan, gospodine Prebeg. Dobar dan. Kako ste se našli u Mariupolju? Gledajte, ja sam bio na službi u Oružanim snagama Ukrajine. Moja postrojba, prva samostalna bojna mornaričkog pješaštva je u to vrijeme kada je snage Ruske federacije, kad su započeli svoju specijalnu operaciju, mi smo se nalazili na redovitoj rotaciji u blizini Mariupolja, jedno 30 km sjeverno u selu Pavlopolj. I po početku specijalne operacije ruskih snaga, mi smo se povukli u Mariupol gdje smo mi smo bili zaduženi za obranu samog grada. Znači, naša bojna je potpada pod 36. brigadu, samostalnu brigadu mornaričkog pješaštva, a 36. brigada je bila u to vrijeme zadužena za cijeli taj sektor jer smo bili na rotaciji i tako smo mi završili tamo. Kako ste se uopće našli u Ukrajini? Kakav je vaš odnos sa tom zemljom? Pa, gledajte, 2019. godine jedan poznanik mi je predložio, rekao je da postoji zakon prema kojem Oružane snage Ukrajine primaju strance na regularnu zakonitu službu u svoje redove. A ja, kako sam ranije taj konflikt malo proučavao, ja sam sam zaključio da je taj konflikt sličan našem domovinskom ratu iz 90-ih, kada smo mi proglasili svoju neovisnost i samostalnost. Srbi su na određenim teritorijama proglasili svoje republike koje su bile nepriznate i to. Jednostavno rekli da one ne priznaju našu samostalnost i međunarodno priznanje. A tako se, koliko sam prema mojem nekom razumijevanju, dogodilo i u Ukrajini. Kako je Ukrajina u doba našeg proglašenja samostalnosti bila četvrta zemlja u svijetu koja je priznala samostalnost Republike Hrvatske i u to vrijeme je bila jedina članica Ujedinjenih naroda koja nas, znači prva članica Ujedinjenih naroda koja nas je priznala. To je bilo od velike važnosti za nas, tako da sam ja nekako osjetio nekakvu srodnost i pošto sam prije bio na službi Oružanih snaga Republike Hrvatske, smatrao sam da možda mogu otići u Ukrajinu i doprinijeti, pomoći na neki način ili svojim iskustvom ili bilo koji način. Tako da sam jednostavno spakirao torbu jednu i otišao dolje i započeo proces primitka u Oružane snage Ukrajine i svu tu dokumentaciju raditi, baviti se time i dalje završio u prvoj samostalnoj bojni i mornaričko pješaštvo. Jeste li stvorili život u Ukrajini? Jeste li imali kakvu vezu? Jesam. Upoznao sam. Znači, ja kad sam došao na službu u svoju bojnu, mi smo nakon 10 dana po mojem dolasku i potpisivanju ugovora pošli na prvu rotaciju gdje smo bili otprilike 9 mjeseci. Po povratku natrag, ja sam tek onda našao i iznajmio stan i započeo neki život, te ubrzo upoznao svoju djevojku Irinu s kojom sam još uvijek u vezi. I čuli smo se nedavno i svaki dan se sad čujemo, zovemo se. Ona će doći krajem ovog mjeseca, bi trebalo doći u Hrvatsku u posjetu, a kasnije, ne znam, dogovorit ćemo se, vidjet ćemo se u kojem smjeru će ići naši životi. Gdje je sada ona? Ona je sada u Francuskoj, negdje na sjeveru Francuske, točno ne znam. Ona tamo je u socijalnom stanu koji se dodjeljuje izbjeglicama. Pobjegla je tamo sa svoje dvoje djece. I djeca idu u školu, vrtić,
ona uči francuski, pokušava naći posao i jednostavno kao da gradi život iz početka, ali ne znam, još je sve rano za donositi nekakve odluke, da li će to biti Francuska, da li Ukrajina, da li ćemo možda doći u Hrvatsku, uglavnom. Znamo jedno i drugo da želimo život zajedno nastaviti, produžiti. Kakva je bila situacija u Mariupolju? Situacija je bila takva da mi smo, znači sam grad nije bio po mojoj procjeni dovoljno pripremljen za obranu, znači nisu bile ni sagrađene nekakve pozicije gdje bi mi mogli efektivno vršiti otpor nad moćnijem neprijatelju. Mi smo bili nedovoljno naoružani, pripremljeni i kada smo se našli u okruženju, znate sami, sve što smo imali zalihe u Mariupolju, time smo raspolagali. Dalje nije bilo nikakve mogućnosti popune ni vode, ni hrane, ni streljivom, medicinskom opremom, ničim. Znači to što smo imali, smo imali. Znači, moglo bi se donekle usporediti sa situacijom u Vukovaru 1991. godine. Vaš suborac, Britanac Sean Pinner, u intervju za 24 sata prije tjedan dana je opisao Mariupolj kao točku u kojoj bi jedan dan razgovarao sa prijateljima, sljedeći dan ih ne bi bilo. Je li to istina? Bilo je tako, da. Bilo je. Ja mogu reći da sam imao sreće u smjeru u kojem je moja satnija držala obranu. Nije bilo toliko pokušaja ulaska u grad, ali ono, po nama je svakodnevno sva moguća artiljerija koju možete zamisliti vršila paljbu, tako da smo morali jednostavno se skrivati koliko je maksimalno moguće. A u tome je bilo da, ono, koliko smo uspjeli biti u kontakti međusobno sa drugim satnijama, mi smo se nalazili na blizu jedne kontrolne točke na autocesti na izlasku iz grad, koju je do jednog određenog vremena držala nacionalna garda i bio je mali kontingent Azova, približno veličine voda. Kako je grad ušao u okruženje, sve više i više neprijateljskih snaga se razmještalo na našoj, kažem, liniji fronte. I sve više i više je bilo paljbe po nama, poslo je sve manje i manje sigurno i počelo je od prvo nekakvih laganih razmjena vatre, pješačkog naoružanja, do toga da bi krenulo sa sve većom i većom artiljerijom. I prve žrtve su podnijeli nacionalna garda, Azov. Ja sam imao sreće da moj vod nije imao niti jednu žrtvu do izlaska iz grada. Kako ste održavali moral u tim trenucima? Je li ga bilo moguće održavati? Gledajte, bila je ta veza sa vanjskim, da kažem, svijetom putem Starlinka. Nismo svi mogli uvijek otići, to je bilo u zapovjedništvu Bojne na zavodu Ilića. Znači, to je Metal Invest, tvornica metaloprodukta. Tamo je uspostavljeno zapovjedništvo Bojne i tamo je bio mogući taj Starlink i Wi-Fi gdje su mogli i naši zapovjednici i mi povremeno otići i čuti se, uspostaviti kontakt sa našim bližnjima i sa vanjskim svijetom. Tako da dolazile su svakakve informacije koje bi došle iz vanjskog svijeta i vijesti i nešto. Tako da jedan dan, znalo je biti da jedan dan je sve odlično, borbe idu u korist ukrajinskih snaga, drugi dan je sve loše, ne znamo kako ćemo se zvuti tako. I jedan dan dobro, jedan dan loše, a sve išlo onako gore i gore, jer smo
trošili i streljivo i sve zalihe koje smo imali. Tako da je išlo u tom smjeru da ukoliko ne dobijemo nekakvu ili da bude proboj do nas i da se uspijemo izvući ili da dobijemo nekakvu popunu sa zalihama, znači bit će najgora moguća varijanta za nas ili da ćemo poginuti ili da ćemo jednostavno morati se predati ili da ćemo morati riskirati i pokušati pobjeći iz grada na ovaj ili onaj način. Kako su vas zarobili? Znači ja sam u noći sa 11. na 12. u 3 u noći sam sa grupom od otprilike 40 ljudi smo krenuli pješke izlaziti iz grada. Pred jutro je tu bila vrlo velika magla, tako da smo uspjeli proći kroz otvorena polja nezamijećeni. Prošli smo skroz iz grada, došli u nekakve šume, obišli rijeku i malo pomalo uspjeli smo izvući se iz grada. Drugi dan je smo pali pod prošli smo kroz neka sela gdje su nas vjerojatno neko koja simpatizira Ruse nas je zamijetio. Prijavili su naš položaj i bila je otvorena vatra iz minobacača i automatskih bacača granata po nama. Gdje smo mi morali doslovno dići se i krenut bježat. Tu je grupa od 40 ljudi razbijena i ostala je manja grupa od 17 ljudi u kojoj sam se ja na kraju nalazio. I mi smo se produžili dalje kretati, izbjegavati sela, bilo kakve kontakte i samo smo se kretali noću kad je maglovito, kad je nekakav teren koji je nekakva gudura gdje se mi možemo skrivati, gdje nećemo uopće biti zamijećeni. Nekakve raslinjem prekriveni teren, šumarci ili nešto. Znači, totalno izbjegavanje kontakta, jer nismo imali sa sobom opet dovoljno zaliha ni streljiva ni oružja da u nekakvu realnu borbu mi uđemo gdje možemo izaći, ne znam, izvući nekakvu, da kažem, mini pobjedu i pobjeći dalje. Tako da smo mi apsolutno sav kontakt izbjegavali. No, kako smo bili bez hrane i bez vode, po putu smo se snabdjevali kako smo mogli. U jednom trenutku je jedan od kolega rekao da ne možemo tako nastaviti dalje, da ako nastavimo da ćemo umrijeti od gladi. Preodjenuo se u civilnu odiću i otišao u selo, krenuo razgovarati s ljutima i vratio se sa punim ruksakom i dvije vrećice hrane i pića i tako smo išli od sela do sela, skrivali se, ne izlagali se potpuno, eventualno negdje je on otišao sam, donio nam što god je mogao. Ako smo dobili nekakvu recimo hranu, nekakve slatkiše, to bi nekada u nekakvom selu gdje nam je recimo čovjek rekao da nije dijete tu mogao priuštiti slatkiše već tjednima, onda smo mi zamijenili slatkiše za ne znam 5 kila krumpira, što je nama mogli smo se bolje najesti od toga nego od, ne znam, malo slatkiša. I tako, razgovarali smo s ljudima, skupljali informacije gdje su Rusi, gdje možemo skriveno proći. I to naše kretanje je bilo 12 dana do 23. travnja. 23. travnja mi smo se kretali cijelu noć, pred jutro smo već bili blizu sljedećoj crti razgraničenja između ukrajinskih i ruskih snaga. U Zaporoškoj oblasti, to je bilo jedno 12 km od sela Malinovka. Tu smo mi pred jutro oko 4 sata zamijetili nekakvo svjetlo u jednom šumarku. Imali smo uređaje za noćno gledanje i za termovizijske uređaje. Pogledali smo šta je to u daljini, primijetili smo tenkove, odlučili smo ih obići. No, krenuli smo se kretati u krivom smjeru, tako da smo na kraju na još prepreka. I kada je svitalo u 5 ujutro, mi smo se morali sakriti u taj šumarak. Te smo preblizu došli posadi ruskih artiljerijskih snaga. Jedan od kolega je zaostao za nama, nije izgubio nas, tako da je on izašao iz šumarka i krenuo po polju
ići naprijed da nas sustigne nađe. Prošao je kraj nas, mi smo potrčali za njim, jedan dečko je potrčao da ga sustigne i vrati. No, bilo je već prekasno i zamijetili su gdje se nalazimo. I tu je znači vođa grupe, zastavnik koji je bio vođa grupe, je rekao nemojte ni slučajno dirati oružje jer ne možemo se izvući, u prevelikom okruženju smo, ako uspijemo i savladati ove artiljerijske snage, tu je pješadija i tenkisti i sve, znači, a mi ne možemo pretrčati tako brzo 12 km, 15 koliko je nama falilo do točke gdje je bila dogovorena nekakva evakuacija. Kako su postupali s vama u tom prvom trenutku? U tom prvom trenutku moram pohvaliti tu posadu ruske artiljerije. Apsolutno profesionalni vojnici i vidjelo se prema njihovom postupanju da su to istrenirani profesionalni vojnici koji vjerojatno i u borbi tako tako funkcioniraju. Nadalje sam ja s tog polja bio prebačen gdje sad ne znam, bila su nekakva skladišta gdje je bilo zapovjedništvo nekakvog korpusa. Pošto sam bio jedini stranac, bio sam odmah vrlo interesantan i doveli su me pred samo zapovjedništvo tog korpusa. Znači tu je bio general koji je bio zapovjednik korpusa, dva pukovnika, tri bojnika i s time da prvi kontakt kada su mene izvukli iz vozila, bacili su me na koljena, ruke su mi bile vezane, glava mi je bila prekrivena nekakvom vrećom, jastučnicom, ne znam točno šta. Prvo sam dobio udarac u nos, gdje je meni automatski nos bio slomljen, krenula je ono rijeka krvi iz nosa, nos se napunio iz sinusa automatski. Bilo je pitanje za pitanjem, jedno pitanje, 3 sekunde i ne daš odgovor, udarac, sljedeće pitanje. Udarci s lijeva, desna, naprijed, u tijelo, u glavu, u lice. Opet, imao sam sreće, nisu mi ni jedan zub ni izbili ni slomili, tako da ono, tu sam ono, bilo mi je samo izdržat, ni nadat se da mi ne stradaju oči, zubi, bubrezi, ono, vitalni organi, i da me neće ubiti odmah. Nakon toga kada je general saznao da je tu stranac u pitanju, onda je on preuzeo kao nadležnost nada mnom, nahranio me. Dali su mi otoširace, dali su mi čistu donji veš i bilo mi je razumljivo da oni smatraju da ja, pošto sam stranac, imam nekakve vrijedne informacije nego obični vojnici. I to mi je bilo čak i još strašnije jer ja nisam bio u nikakvom zapovjednom lancu, ja nisam raspolagao nikakvim važnim informacijama, ja sam bio jednostavno pješak. Moja pozicija bila stari strijelac u pješačkoj desetini. Znao sam da će za mene to biti vrlo teško, ali će oni tražiti informacije koje ja jednostavno ne mogu dati. A opet bojao sam se izmišljati nekakve priče jer kad krenete izmišljati, ako vas uhvate u laži, tu će krenuti a ti nama lažeš, ovo ono. I odlučio sam govoriti istinu koliko god ona njima bila nezadovoljavajuća. I rekao sam sam sebi da moram izdržati tu torturu, pa šta bilo, bilo. Ili možete opisati tu torturu? Znači, iz tog pozicija gdje je bilo to skladište, gdje je bilo to zapovjedništvo korpusa, nas je preuzeo netko tko je bio u civilnoj odjeći. Kamionom su nas, znači, vezane ruke, vezane oči, prevezali su nas kamionom sljedeći dan opet gdje ne znam. To je bila nekakva vojarna gdje su bile nekakve postrojbe i stavili su nas
u nekakvu prostoriju na 17. Bili smo na koljenima u neudobnoj poziciji. Pa je došao prvo taj čovjek u civilu koji je mene ispitivao. Ispitivao je sve nas, ja sam bio zadnji jer htjeli su čuti prvo od ostalih tko sam ja, šta sam ja. Su oni cijelo vrijeme imali nekakvu tu ideju da sam ja nekakav pripadnih ili obavještajnih snaga negdje iz NATO-a ili nekakav specijalac koji je došao biti tamo instruktor. I htjeli su prvo od ostalih čuti ko sam ja, šta sam ja i onda dalje sa mnom provoditi ispitivanje. Prilikom ispitivanja je bilo sve i od udaraca. Koristili su plastične cijevi za vodoinstalacije iz razloga što vrlo su tvrde, koža puca, bolno je mišićima, opet ne lomi me kosti, tako da mogu duže sa takvim načinom ispitivanja ići. Koristili su elektrošokove, znači onaj poljski indukcijski telefon. Iznenadi vas koliko on može proizvesti električne energije koja vas ne ubije, ali je toliko neugodno da jednostavno vi ispuštate taj krik koliko god vi trudili se ne ispuštati ga. Znači, spojili bi me u predjelu trupa negdje, bubreg ili nešto i onda ili mali prst na ruci ili mali prst na nozi, uho, tako da vam struja prolazi praktički kroz cijelo tijelo i stvara vam tu neugodu i bol. Svaki put kad je bilo ispitivanje, bile su takve metode. A kad nije bilo ispitivanje, onda je bilo sjedenje u toj prostori gdje smo bili zatvoreni. Kasnije tog dana je došla druga neka ekipa. Oni su već bili, nisam vidio lica, bili su zamaskirani. Ponovo su me ispitivali, oni su već pitali malo drugačija pitanja. Isto je bilo takvo ispitivanje, ali tu sve nekako išlo blaže i blaže. Na kraju su zapovjedili da se meni ruke i oči odvežu, da nam se pruži medicinska pomoć svima, da nas se nahrani. I bili su nekakvi, mogu reći, ljudski uvjeti tih nekoliko dana koliko smo se nalazili u toj vojarni. Onda su nas krenuli po troje odvoziti dalje u Donjeck, u nekakav punkt vojne policije, gdje je nas bilo u nekakvu isto prostoriju. Ništa, to nisu bile ćelije baš koje su bile predviđene ne kao zatvorske ćelije ili za zadržavanje ljudi, nego su bile nekakve prostorije koje su imale rešetke ili bez prozora sa metalnim vratima, tako da nas mogu zadržati. Kad sam stigao u Donjeck, tamo sam ponovo išao na ispitivanje, tu su me, baš su me pendrekom isprebijali po ruci, po nogama, po leđima, bio sam sav od vrata do početka nogu, sam bio ljubičas po cijelim i u leđima, bile su modrice po mišićima, nogu, ruku. Tukli bi me na podu dok bi htjeli, onda bi me digli nazad na stolac pa bi me okrenuli i zapovjedili bi mi da stavim ruke na stol. Tukli me po rukama, tukli me opet po nogama, opet bih pao na pod, opet me tukli. Uzimali oružje, stavljali metak u cijev, stavljali mi na glavu, govorili ti nama lažeš, meni je dosta, ti mene živciraš, ja ću tebe sad ubiti, meni ne trebaš, potpuno si mi beskoristan. I to je bilo tako jedno par sati i onda su me stavili u tu prostoriju gdje je nas bilo, to je bilo realna prostorija u kojoj 12 ljudi mogu normalno, ali su nas unutra stavili 24. Par dana kasnije smo bili premješteni u drugu prostoriju koja je bila malo veća gdje nas je bilo 54 i tu sam proveo od 5. svibnja do 16. svibnja. 16. svibnja je mene preuzelo tužilaštvo Donjecke Narodne Republike i odveli su me u svoje prostorije gdje je krenulo novo ispitivanje.
tu je već bila sasvim, to su bile sasvim druge metode, oni su nisu nikakve pokušali izvući nikakve informacije na silu, htjeli su čuti moju priču koju sam ja ispričao, temeljito sve. Bili su vrlo strpljivi, nije bilo nikakvih fizičkog zlostavljanja. No, međutim, kako je ta istraga tekla, na kraju kada je došlo do toga da ja moram potpisati optužbu s kojom idem na sud, su se pojavile sasvim druge optužbe, sasvim drugi članci. Tu optužnicu kojom su oni mene teretili nije imala uopće nikakve veze sa realnošću, nikakve veze s tim što sam ja ispričao. Znači, totalno fabricirana priča koja stvarno nema veze s realnošću. Dok je trajala istraga, ja sam bio u istražnom zatvoru, znači to je bilo od 18. svibnja do dana naše razmjene. U tom zatvoru u početku sam bio, znači od 18. svibnja do srpnja, otprilike do 3. srpnja sam bio u jednoj ćeliji. Bilo nas je u ćeliji za 6, ja i još 11 Ukrajinaca. Znači, to su kvadrati koji su kreveti koji su napravljeni praktički od nekakve armature od zavarenih metala, bez madraca. Prozori su bili bilo je djelomično, nije bilo prozora. Ja sam dobio nekakvu odjeću tek toliko u kojem je mene može se vidjeti mene na sudu u toj odjeći. Nije dozvoljeno u zatvoru biti u uniformi u kojoj sam ja bio zarobljen. Tako da bilo je hladno u svibnju. Do negdje tamo možemo reći čak 5. ili 10. lipnja je bilo prilično hladno. Tako da je bilo je ili izdržati ili ne znam, razboliti se, a tu već medicinska pomoć nije bila baš, njih baš interesiralo šta će biti s nama. Koliko smo mi primijetili da su se ranije dogodile nekakve razmjene. Naš odjel u kojem se nalazila naša ćelija se već malo ispraznio, pa su oni nas oko 3. srpnja premjestili na drugi odjel. Tu smo recimo na tom prvom odjelu bilo buđenje u 6 sati. U biti cijelo vrijeme u zatvoru je bilo buđenje u 6 sati i smijemo ići spavati u 10 sati. Smjeli smo sjediti jedino na podu, ne slučajno na tim krevetima, bile su te sve to zavareno za pod da se ne može micati, bile su te dvije klupice. I nekako sto dobijali smo hrane tamo, no u zatvoru u tom prvom odjelu je bilo stvarno nedovoljno, znači dobijaju se te nekakve koko razne pahuljice i kaše od žitne, od kukuruzne, od u osnovi se od toga sastoji prehrana. Koliko vam daju, podijelite, dobijete 2 komada kruha, dobijete doručak, ručak i večeru, to je sve. Bile su čak i neke svađe unutar ćelija, ti uvijek dobijaš više, ja dobijam manje. Ja sam rekao, dečki, onako nikome nije dovoljno sve i da dobijemo duplu porciju, opet nam nije dovoljno, a sad da ću se svađati za žlicu više ili manje, neću. Jasno. Jesu li vas zlostavljali fizički u zatvoru? Sami čuvari su mi čuvari, znači dosta zatvora je prekriveno kamerama, tako da baš i nisu mogli. Imali su onaj taj neki metodu dobrodošlice u zatvor, tako da kada su nas stavili u ćelije, dobili smo po guzici, to je nekakva metoda, da kažem, ponižavanja. Znači, dobijete 6 ili 8 udaraca, vrlo jakih sa pendrekom. Znači, bude vam sve plavo, opet jedan dana dok to ne prođe. A kasnije, kad bi mene istražitelji negdje, znači, došli bi po mene, onda me mora
čuvar odvesti iz ćelije do tog prijemnog odjela. Uvijek je kretanje bilo tako da ste pognuti glavom dolje, stavljaju vam se vreće na glavu, ruke iza leđa i onda vas oni totalno vode i manipuliraju kuda hoće. A bilo je i čuvara koji doslovno imaju veliku mržnju prema vama, onda kad je negdje prostor gdje nije kamera, vas gurnu za zid pa vas udare u koljenom ili laktom ili nogom. To je tek toliko da se ne vidi. Ili čak i pendrekom, praktički dva dana prije razmjene, tri dana prije razmjene, znači to je bio petak, kada sam ja išao na nekakvo svjedočenje vezano uz slučaj protiv mojeg zapovjednika bojne i kada sam izlazio van me stavio u određenu prostoriju gdje nema kamera i pitao me da li sam dobio tu dobru došlicu, rekao sam da jesam, pa kao je li zaraslo, rekao je, pa hoćemo ponoviti, ja sam rekao molim vas ne. On je mene stavio u tu prostoriju gdje kamera ne vidi i dobio sam tri udarca od kojih još sad osjećam bol u desnom bedrenom mišiću pomalo. Montirani proces koji se vodio protiv vas, koji ste rekli bili da je optužnica izmijenjena, je vodio ka tome da vas pogube. Da vas osudili smrtno kasno. To je bila ideja. Jeste li bili, rekli ste bili da su se ćelije pomalo praznile, da su se šuškale priče o razmjenama. Jeste li vjerovali da će taj proces ići do kraja, da će ići do smrtne kazne ili da će vas ipak razmijeniti? Pa gledajte, nisam znao i prije same operacije ruskih snaga, znači te invazije na Ukrajinu, niko nije vjerovao da će se to dogoditi. Tako da nekako je sve upućivalo da se neće, ali tako je sve upućivalo da neće biti ni intervencije, to jest invazije ruskih snaga na Ukrajinu, što se ipak dogodilo. Tako da bila ta jedna velika nesigurnost koja neće, ali ne znam kako da vam to opišem, čak i kad sve upućuje na to da se to neće dogoditi, svejedno vas je strah. Jer uvijek postoji ta mala šansa. Jeste li se pomirili s idejom smrti? Pa jesam. Najgore mi je bilo to što moji bližnji će više patiti nego ja. Za mene ideja smrti bila sloboda. A kako bi bilo mojim bližnjima, to bi bilo već druga priča. To mi je bilo najteže. Ili žalite za ići? Ili žalite što ste otišli u Ukrajinu? Pa iskreno ne. Bilo bi mi draže da sam uspio tih 12 km, 15 koliko je nama falilo, da nisam morao proći kroz sve ovo. Ali gledajte, ja smatram, podupirem Ukrajinu u njenoj težnji za slobodom. Smatram da su ljudi koji žive na području tih dviju para država koje su pod kontrolom Rusije dosta izmanipulirani, da se prava istina ne govori. I svi ti ljudi koji su tamo uzeli oružje u svoje ruke su doslovno rekli da oni brane svoju slobodu. Ideja kojom se vodstvo i tih država i Rusije vodi, da je to nekakva operacija protiv nacizma, da je to nekakva zaštita Rusije, da je tamo vlada nekakva rusofobija, je potpuno izmišljena. Znači, ali se to govori ljudima koji žive na tom teritoriju. A koliko sam sad, neki su čak čuvari bili dosta da kažem normalni prema nama i onda bi nam govorili. Kada su se pojavili tenkovi 2014. godine, meni nije bilo zanimalo čiji su to tenkovi, ja sam uzeo oružje i krenuo braniti. Su oni dobili takvu informaciju da oni brane svoju domovinu, svoju zemlju i da su oni napadnuti od strane, ne znam, ukrajinskih nacista ili šta već. Ne znam, mogu vam reći da najviše
stradaju ljudi i u Ukrajini i u toj Donjetskoj narodnoj republici koji nisu direktno upleteni u taj rat, koji žive svoj mirni život, a nemaju kontrolu nad ničime. Znači, taj rat se vodi. Pregovora nije bilo svih ovih godina, nije se ništa poduzelo po tom pitanju. Sad, ja ne mogu tvrditi da je jedna ili druga strana kriva. Ja sam vojnik, ono što ja vidim je kad sam na terenu kilometar ispred mene. Nisam političar, nisam neko ko je vojni analitičar, nisam obavještajac, ne raspolažem informacijama, ne mogu tvrditi da je jedna ili druga strana kriva. Možda su podjednako obje pomalo krive, ali moje što sam zamijetio je da najviše ispašta narod. I sad koji se u Ukrajini nalazi na teritorijama gdje idu borbe i ranije gdje u područjima Donjetske i Luganske oblasti gdje su išle borbe, tako da mislim da oni najviše pate u cijeloj ovoj priči. Kako izgleda oslobađanje? Odnosno razmjena? Znači, tog jutra su krenuli prvo iz našeg odjela odvoditi ljude. Mi smo čuli, uvijek, znači cijeli taj boravak u zatvoru se vaš svede na to da ste vi ko pas. Vi osluškujete šta se događa, kada će gazda donijeti hranu i osluškujete za nekakvim informacijama da li bi saznali da li ima kakvih promjena. Ono što vi čujete je radio koji nam je servirao propagandu i događaje ispred vrata i razgovore ispred vrata. Tako da smo to jutro čuli da odvode dio ljudi, Ukrajinaca. I je to bio odjel koji je bio miješan. Bilo je i civilnih zatvorenika koji su tamo, to su samice bile. Ili po jedan u čeli ili po dvojica. I ta krajna čelija u kojoj sam se ja nalazio od 10. srpnja do same razmjene. Sam bio sa jednim od britanskih zatvorenika, Edinom Maslinom, koji je sa mnom služio u prvoj samostalnoj bojni. I osluškivali bi kad su odveli te Ukrajince. Oni su pitali kao gdje idemo, ali su njima rekli kao izlazak sa svim stvarima. I kad bi čuli izlazak sa svim stvarima, znali smo da neko od nas ide negdje, da napuštamo tu čeliju, da li sad premještanje u drugi odjel ili odlazak. I njima su rekli idete na streljanje, šta mislite da idete? I mi smo rekli oho, nešto se događa, znači negdje ih vode iz ovoga. Oko 10-11 sati, ne mogu točno reći, su došli i otvorili su našu čeliju. Procedura je takva da kad se čelija otvara, znači vi morate ili kad se otvara prozorčić gdje vam daju hranu, vi morate reći tri puta slava Rusiji. I onda Ahmad sila, Donbas sila. I kad to izgovorite, ako se daje hrana, priđete prozorčiću, dajete svoje plastične posude u kojoj bi vam dali hranu. Ako se otvaraju vrata, legne se na pod licem prema podu, što smo mi napravili. Prvo su pozvali Aslina da izađe, stavili mu vreću na glavu, krenuli ga voditi, onda su pozvali i mene. Ja sam izašao, odveli su nas u drugi neki predodjel ili šta već, gdje su nas stavili. Znači, to je isto prijemni kao odjel, gdje su te manje čelije gdje kad dolaze ili odlaze zatvorenici, tu ih se drži na par minuta ili par sati. Stavili su nas u tu malu čeliju, tu smo čekali neko vrijeme, onda su nas jednog po jednog izvukli, snimali su nas mobitelom. Kakav bi bio vaš boravak u zatvoru, dobar, jesu vas hranili, jesu, znači to smo sve morali reći, to je bilo izrečeno, vratili su nas nazad i čuli smo nešto da spominju razmjenu, onda su nas opet izveli bez vreće na glavi da potpišemo da su nam vratili sve stvari, da nam zatvor nije ništa zadržao naše, da su oni čisti pred time i govorili su o toj razmjeni, da li se
da li sad ako nas razmijeni, da li ćemo se vratiti, da li ćemo se ponovo boriti, da je bolje da se ne vratimo, ali ako se vratimo, to će nam biti kraj. Ukrcali su nas u kamione, bilo je nas 37 iz Donjeckog istražnog zatvora, no u kamionu je bilo još ljudi, tako da je ukupan broj bio 48 ljudi. Ukrcali su nas u kamion, zavezali nam ruke i oči prije toga. U kamion vas poredaju tako da sjedite na podu, svaki čovjek iza vas, vi dignete ruke u zrak. I on provuče ruke preko svojih vama pred prsa. Vi spustite je sljedećem tako i dosta genijalno ste povezani u jednu gusjenicu, tako da je nekakav bijeg nemoguć. Tu su nas ukrcali, pobrojali, prije toga popisali, pobrojali, slikali prije toga također. I krenuli smo negdje, vozili smo se otprilike oko pola sata, zaustavili se i tu smo nešto čekali. Tu smo čuli, mogli smo čuti veliku količinu vozila, znači vojnih vozila, tehnika se kretala. Gdje smo bili, ne znam. Gdje su, prema glasovima sam već mogao čuti ostale strance i Brahima Saduna koji je također služio u mom, Šona Pinera, još neke druge strance, neke kolege Ukrajince koji su bili iz mog voda, iz moje bojne. Nas 10 su tu iskrcali iz tog kamiona, ukrcali posebno u drugi kamion samo nas 10 stranaca. Mm. I onda smo krenuli dalje na put. Tu smo se mi vozili, znači, naš ukrcaj u Donjeckom istražnom zatvoru je bio oko 2 sata. Prekrcaj kada je bio točno, ne znam, ne mogu utvrditi. Vozili smo se cijeli dan, cijelu noć. Imali smo točke gdje smo se zaustavljali. Britanski humanitarac koji je bio također u našoj grupi za razmjenu, koji je bio ranije zatočen i bio je u Makijevskom istražnom zatvoru. On je imao vreću na glavi, tako da je mogao malo vidjeti kroz to. I kako smo se vozili, u jednom trenutku se promijenila i ekipa koja je nas pratila u kamionu. I došli smo negdje gdje se bilo je, zaustavili smo se i čuli smo ono kao zviždanje mlazne turbine. Ja sam u početku mislio da je to tenk, jer njihovi tenkovi imaju te mlazne turbine. No, nakon par sekundi smo čuli da ubrzava i da je to u biti avion koji polijeće. Ja sam u tom trenutku rekao da smo mi negdje na aerodromu i prema topografskom sadržaju koje znam, znači prema količini vremena koje smo proveli na putu i udaljenosti aerodroma od samog Donjecka, to je mogao biti jedino aerodrom u Rostovu na Donu u Ruskoj Federaciji. I tu sam ja, do tada smo svi bili sretni, jer smo mislili da bilo je teško, bilo je bolno sve, ali je sve nekako ukazivalo na to da mi idemo na razmjenu. No, međutim, kad sam ja čuo zrakoplov, ja sam se malo plašio jer mislio sam da možda nas ipak ne razmjenjuju, nego da smo u tom Rostovu i da nas voze negdje dublje u Rusiju ili nešto,